Što je halo brace? Halo narukvica je posebna naramenica koja se nosi kako bi imobilizirala glavu i vrat. Te su proteze klasično korištene nakon što su ljudi imali ozljede kralježnice u vratnoj kralježnici, kako bi im se omogućilo da se liječe, poput žbuke koja drži kosti u polomljenoj ruci što je više moguće dok liječe. Nošenje aureola može biti neugodno i zahtjeva neke promjene u načinu života, ali alternativa leži u krevetu dok ozljede zarastaju, što osim što je izuzetno dosadno, može biti i opasno, budući da produženi ležaj doprinosi stvaranju pritiska, stvaranju pritiska rane i drugi problemi. Halo Halodržači su pričvršćeni zavrtanje metalnog prstena u lubanju, pričvršćivanjem šipki na prsten i ugradnjom šipki u specijaliziranu, plastičnu jaknu. Konstrukcija držača drži glavu i vrač to je moguće manja. Pod omotačem se koristi košuljica da bi se smanjile rane i iritacija kože, a obloge se mogu povremeno mijenjati s dugotrajnim nošenjem halo zapreke. Dok je u aureolu, pacijent mora posebno paziti. Halo se ne može udariti o bilo što ili se uhvatiti, a pacijenti moraju spavati na leđima, da netko provjeri držač kako bi se uvjerio da je još uvijek čvrsto prije nego što ujutro ustanu. U slučaju bilo kakvih znakova neobične nelagode ili opuštenosti, bolesnik se mora vratiti na leđa kako bi provjerio aurolu i možda će biti potrebno ići kod liječnika radi prilagodbe. Pacijenti se također moraju brinuti o mjestima igle kako bi se smanjio rizik od infekcije, a ne mogu se upustiti u naporne aktivnosti, budući da je teško okupati se u aureolu. Pacijentima se obično kaže da ostanu hladni i suhi te da izbjegavaju prljavštinu. Puderi poput kukuruznog škroba mogu se upotrijebiti za apsorpciju vlage oko jakne tako da koža ne postane iritirana. Halo podupirači mogu zahtijevati povremenu provjeru i podešavanje, što bi trebao obavljati samo iskusni medicinski stručnjak. Oštećenje kralježnice dovoljno ozbiljno da zahtjeva uporabu aureole također je dovoljno ozbiljno da bi bilo koji poremećaj u procesu ozdravljenja mogao biti problem. Čak i sa aureolom, uspjeh varira od 15.85 podijeljen, ovisno o prirodi ozljede planu liječenja i sposobnosti pacijenta da se pridržava plana skrbi Velika prednost aureola je da omogućuje pacijentu da se kreće Osim poboljšanja kvalitete života pacijenta to smanjuje rizik od komplikacija povezanih s krevetom